Reagujući na izjavu predsjednika Hrvatske Zorana Milanovića, narodni poslanik i potpredsjednik PDP-a Igor Crnadak rekao je da ako Milanović, koji je poznat po izjavi da su Srbi šaka jada, zaista smatra da nam je Kosovo oteto, imam dva pitanja za njega. Zašto vlada Hrvatske, dok je Milanović bio premijer od 2011. do 2016. godine, nije povukla priznanje Kosova? Također, zašto Milanović kao predsjednik Hrvatske nikada nije uputio inicijativu vladi Hrvatske da povuče priznanje Kosova, upitao je Crnadak.